uoči sutrašnjeg ogleda sa Hajdukom. Utakmica se odigrava na stadionu Frančevićevoj u 15 sati, a s nama su danas naš pomoćni trener gospodin Prskalo i naš lokos Zvonko Pamić. Evo, gospodin Prskalo, možete mi nešto? Evo, više od samo utakmice sutra. Pa utakmica koju mi čekamo optimistično. Zašto? Prva stvar moram reći zbog treninga, kako se ponašaju igrači na treningu, to nam je osnovna mjerilo za neki optimizam. I druga stvar, utakmica na Rujevici, gdje smo odigrali jednu utakmicu dosta kvalitetno, dosta dobro. Nažalost, nismo nagrađeni rezultatom prema prikazanoj igri. Mislim da smo zaslužili više, međutim svaka utakmica nosi nešto novo. Nogomet zna biti nepravedan, ali u nekim stvarima se to vrati. Prema tome, utakmica sa Hajdukom u koju mi ulazimo puni optimizma i nadamo se povoljnom ishodu. Šta znači povoljan ishod? Ja objektivno sam optimist, pa očekujem i pobjedu.